A narednih dana, vjerujemo, očekuje nas dosta sreće zbog sportskih uspjeha. Večeras u Australiji počinje košarkaško svjetsko prvenstvo u ženskoj seniorskoj konkurenciji. Na prvenstvu će po prvi put od proglašenja nezavisnosti nastupiti i reprezentacija Bosne i Hercegovine. Zmajice u odličnoj atmosferi dočekuju svoj prvi meč protiv Portorika, a mnogi analitičari našu selekciju vide kao potencijalno iznenađenje turnira. Debi Zmajica na svjetskom prvenstvu su omogućili sjajni rezultati ostvareni u nekoliko proteklih godina. Ipak, bez obzira na status debitanta, u Međunarodnoj košarkaškoj federaciji su našu selekciju svrstali na 7. mjesto među svjetskim košarkaškim silama i ispred brojnih reprezentacija sa svjetskom reputacijom. Nemamo neki veliki pritisak, prvi put smo tu, za nas je već veliki uspjeh da smo se plasirali na svjetsko prvenstvo i sve ono što ostvarimo ovdje bit će jedan veliki bonus, a ja se nadam da ćemo uspjeti pobijediti tu prvu utakmicu i to će nam nekako biti vjetar u leđa i za kasnije. Simbol bosansko-hercegovačke košarke Razija Mujanović pred početak prvenstva kao kvalitet posebno je naglasila timski duh naše selekcije. Već smo ovdje skoro 10 dana, znači odradili smo dovoljan broj treninga, onaj završni dio priprema, situacija je odlična. Selektor Lojo se za Mundo Basket odlučio na sljedeće košarkašice u ulozi kapitena Deura, zatim Džombeta, Knežević, Domuzin, Ikanović, Selimović, Elez, Marković, Tavić, Nikolina i Anđela Delić, te popularna majka zmajica Jonkel Jones. Jedva čekamo da ističimo punom sastavu gdje nam se danas priključila naša saigračica Jonkel Jones. Znam da je utakmica rano u Bosni i Hercegovini po jutarnjim časovima, ali nadam se da će nam biti podrška kao i uvijek, a mi obećavamo da vas nećemo iznevjeriti, da ćemo znati sve od sebe da sutrašnju utakmicu završimo pobjedom. Utakmica protiv Portorika igra se sutra u jutarnjem terminu, slijedi susret sa Kinom dan kasnije, zatim redom protivnici Južna Koreja, Belgija i za kraj okršaj protiv najboljih na svijetu Amerikanki. Četiri selekcije iz grupe idu u nokaut fazu, tačnije četvrtfinale svjetskog prvenstva.